Skrsnu Isus doista, o ranu zoru uskrsnu. Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Drage braći i sestre, opet smo večeras s vama putem društvenih mreža. Ne ovako blizu, samo nas nekolicina u crkvi. Želimo ponovo biti s vama da zajedničkom molitvom steknemo i zajedničku snagu i zajedničko pouzdanje, jer osjećamo koliko nam treba i kako brzo klonu naše sile, naše pouzdanje, koje iz dana u dan moramo obnavljati i iznova hrabriti jedni druge i hrabriti se u Gospodinu. Stoga smo evo zaželjeli i večeras biti s vama. Ne možemo svaki dan biti iz kojekakvih tehničkih razloga. I to nije lako, ali evo, želimo više puta tjedno biti s vama, pa neka to bude naše zajedničko okupljanje u slavljenju Boga. Drago mi je baš da je večeras, evo i misa za pokojnu Nedu Šubić, koja je redovito dolazila ovdje u našu crkvu i rado bila na svetim misama. Za nju ćemo prikazati ovu svetu misu. Ispovjedam se i vama, braćo, da se griješih vrlo mnogo mišlju, riječu, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Divicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilova nam se svemogući Bog, otpusti nam grijehe naše, preveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosivamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje, Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože, Oče svemogući, Gospodine Sine jedino rođeni Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, i oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sjediš desne Otcu, smiluj nam se, jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Hriste, sa svetim duhom, u slavi Boga Oca. Amen. Pomolimo se. Svemogući Bože, ti si vazmenim otajstvom obnovio savez sa svojim narodom. Daj da ono što vjerom slavimo, u životu nasledujemo po Gospodu našem Isu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog posle vijeke vjekova. Čitanje djela apostolskih. Dok su Petar i Ivan nakon ozdravljenja hromoga govorili narodu, priđu im svećenici, hramski zapovjednik, saduceji
ozlovljeni što uče narod i navještuju u Isusu uskrsnuće od mrtvih. Pograbe ih i bace u tamnicu do sutra, jer već bijaše večer. Ipak mnogi od onih koji su čuli riječ povjerovaše, te broj vjernika poraste nekako do 5000. Sutradan se sastadoše u Jeruzalemu glavari starješine i pismoznanci, i veliki svećenik Ana, i Kajfa, i Ivan, i Aleksandar, i svi od roda velikosvećeničkog. Izvedoše apostole, predase, pa ih stadoše ispitivati. Kojom snagom ili po kojem imenu vi to učinište? Onda Petar, pun duha svetoga, reče: glavari narodni i starješine, zar mi danas odgovaramo zbog dobra djela učinjena bolesnu čovjeku? Po kome je ovaj spašen, neka bude znano svima vama i svemu narodu Izraelovu. Po imenu Isusa Krista Nazarećanina, kojega ste vi razapeli, a kojeg Bog uskrisi od mrtvih. Po njemu ovaj stoji pred vama zdrav. On je onaj kamen koji vi graditelji odbacište, ali koji postade kamen zaglavni i nema ni u kome drugome spasenja. Nema uistinu pod nebom drugog imena dana ljudima po kojemu se možemo spasiti. Riječ je Gospodnja. Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Zahvaljujte Gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Neka rekne dom Izraelov: vječna je ljubav njegova. Svi koji se Gospodina boje, neka reknu: vječna je ljubav njegova. Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Gospodnje je to djelo, kakvo čudo u očima našim. Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu. Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Gospodine, spasenje nam daj. Gospodine, sreću nam daj. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, blagoslivamo vas iz doma Gospodnjega. Bog je Gospodin, On nas obasjava. Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Aleluja, aleluja, aleluja. Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Isus se ponovno očitova učenicima na Tiberijatskom moru. Očitova se ovako: bijahu zajedno Šimun Petar, Toma zvani Blizanac, Natanijel iz Kane Galilejske, zatim Zebedevi i još druga dva njegova učenika. Kaže im Šimun Petar: idem ribariti. Rekoše: idemo i mi s tobom. Iziđoše i uđoše u lađu, ali te noći ništa ne uloviše. Kad je već svanulo, stade Isus na kraju, ali učenici nisu znali da je to Isus. Kaže im Isus: dječice, imate li što za prismok? Odgovoriše mu: nemamo. A on im reče: bacite mrežu na drugu stranu lađe i naći ćete. Baciše oni i više ne mogoše izvući od mnoštva riba. Tada onaj učenik koga je Isus ljubio kaže Petru: Gospodin je. Kad je Šimun Petar čuo da je to Gospodin, pripaše si gornju haljinu jer bijaše gol,
te se baci u more, ostali učenici dođoše sa lađicom, vukahu mrežu sa ribom, jer ne bijahu daleko od kraja samo kojih 200 lakata. Kad iziđu na kraj, ugledaju pripravljenu žeravu i na njoj pristavljenu ribu i kruh, kaže im Isus, donesite riba što ih sad uloviste. Na to se Šimun Petar popne i izvuče na kraj mrežu punu velikih riba, 153, i premda ih je bilo toliko, mreža se ne raskinu. Kaže im Isus, hajde doručkujte. I nitko se od učenika ne usudi upitati ga, tko si ti? Znali su da je učitelj gospodin. Isus pristupi, uze kruh i dade im, a tako isto i ribu. To se već treći put očitova Isus učenicima, pošto uskrsnu od mrtvih. Riječ gospodnja. Drage braće i sestre, dragi župljani, župe Velike Gospe u Rožatu, dragi naši diljem svijeta, dragi prijatelji, ponovo sam večeras s vama u liturgijskom slavlju, razmišljanju o današnjim događajima u svjetlu uskrslog gospodina, o kome evo danas slušamo da se treći put ukazao učenicima nakon uskrsnuća, da ih odgaja u uskrsnoj vjeri koja će sve više i više rasti i dovesti do prelomnog događaja, da su konačno povjerovali i da su postali ono što Isus od njih želio, njegovi apostoli, njegovi svjedoci, njegove produžene ruke, njegov glas. To bismo željeli mi postati danas u ovim prelomnim trenucima borbe sa COVID-19, zarazom koja je zaustavila cijeli svijet, ne samo nas. Bila bi šteta da ovo pouskrsno vrijeme ipak ne proživimo kroz rast naše osobne uskrsne vjere, ali i kroz rast naše duhovnosti, našeg pouzdanja, naše vjere i spremnosti. Jer nas mnoge stvari izbunjuju, već dugo vjernici ne mogu u crkve. I razumljivo je često pitanje zašto smo tako strogo zatvorili crkve, strože je nego, na primjer, trgovine, strože je nego pijace, strože nego druge objekte. Ali to smo prihvatili i kao građani u posluhu i odgovornosti, u poniznosti i obziru, u brizi ne samo za sebe, nego i za druge. Ne znamo s kakvim se neprijateljem borimo. Ali znamo da moramo biti duhovno spremni i da se moramo oduprijeti raznim prijetnjama i zlogukim prorocima o posljedicama svega ovoga. I kome ne bi ušao strah u kosti kad često sluša komentare kako ćemo ekonomski propasti, kako će rasti nezaposlenost, ekonomija, postoci, turizam više od 50%, i ko zna, možda još i više. I nije dobro da nas obuzimaju samo takva razmišljanja i budući strahovi, što će biti u buduće. To nije nikada dobro, jer se uvlači u nas egzistencijalni strah ili, kako kažu psiholozi, ili pojednostavljeno što će biti s nama. I to je dobar teren za svaku vrst bolesti, za fobije, depresije, malodušnost i ko zna šta još ne.
I svjesni smo da su to sve važni momenti kako ići naprijed, kako ponovo započeti raditi. Ali uvijek nam dolazi na pamet ona Isusova ne živi čovjek samo kruhom. Potrebno su nam mnoge druge pomoći. Moramo biti kao milosrdni Samaritanac koji u bolesti prihvaća čovjeka. Ne smijemo nikoga stigmatizirati, kao što se to često događa. Ne smijemo niko, svi su ljudski životi jednako vrijedni. I nije da ne smije biti odbačen. Bolno je kad čujemo da se toliki zarazuju u domovima za stare. To su isto ljudi. Da pače. Najviše ljudi da su sve bogatstvo, život, duhovne snage uložili za nas. Bio bi veliki grijeh i propust da i takve ljude ostavimo po strani ili ne posvetimo dovoljno medicinske brige i svake druge brige. Ostajemo dakle sa svojim samoćama, ali kada te samoće budu prigoda upravo za ovu unutarnju duhovnu obnovu koju bi sebi željeli i da sebe duhovno jačamo. Jer smo slabi. Jer nas svaki mali vjetar zaljulja. Jer svaka vijest nas potrese. Svaki gubitak. I ne smo dozvoliti da nas sve to olako slabi. A želio vam spomenuti kako je samoća mjesto molitve, mjesto razgovora s Bogom. Jedan primjer koji je sada nama suvremen, tako jednog razgovora bio je naš fra Blago Brkić, misionar i prevodilac Biblije. U svom životu dugom sreo se sa svim iskušenjima, progonstvima, bolestima, nerazumijevanjem, ali nikad nije prekinuo razgovor s Bogom. Taj razgovor s Bogom, ta molitva davala mu je duhovnu snagu da se susretne sa svim životnim izazovima. Nedavno smo obilježili 100 godina njegova rođenja. Iz brojnih svjedočanstava koje su o njemu govorili, vidi se da se radi o Božjem čovjeku, Božjem prijatelju, čovjeku koji je dobar primjer i ovim situacijama. Što nam može preporučiti? Prvo, da nikad ne prekinemo razgovor s Bogom, to jest molitvu. Drugo, da i najtežim bolestima se ne trebamo izgubiti. On je prebolio najteži oblik malarije, cerebralis, koja je smrtonosna. Jedva je preživio, ali iz nje izišao jači i nakon nje nije mogao fizički dovoljno dobro raditi, ali onda se dao na prevođenje. 13 godina prevodio je Bibliju na jedan afrički jezik, Kiluba, i preveo cijelu Bibliju i objavio na tom jeziku. I danas je otac književnosti jezika toga naroda. Dakle, on je na neki način pokazao da i najteže bolesti, a malarija cerebralis je slična upravo ovom koronarnom virusu i liječe ga istim lijekom danas kao i tu malariju, to je zanimljivo, koji su njega liječili. Dakle, Hrvat koji je pokazao da naš čovjek nije zatvoren samo u svoj jezik, u kulturu, nego može pomagati drugima i može im donijeti Božju riječ. Dakle, ponavljamo, njemu je snagu davao razgovor s Bogom, kako se zove jedna knjižica koju smo izdali i koja govori o njegovoj duhovnosti. Htio bi na koncu ovog kratkog razmišljanja dodati neke misli o značenju molitve koju je napisao talijanski pisac
posebno poznat, ali i shvaćan na razne načine, ali vjerujemo i skoriji blaženik Antonio Rozmini, koji je živio 1797. a umro 1855. u Italiji. On je živio također samoću i evo kako on govori o snazi molitve u takvim trenucima. Kako je slatko razgovarati s Bogom, govoriti o Bogu, ugoditi Bogu, vraćati se Bogu, tražiti i nalaziti Boga, darivati se potrebnom Bogu i napustiti sve slasti, pa i one božanske, za Boga. Misliti, govoriti i raditi za Boga. Samo se nadati i radovati u Bogu. Veseliti se i posvećivati Bogu. Samo se Bogu htjeti svidjeti. Samo za Boga trpjeti i samo u Bogu uživati. Ljubiti samo Boga i biti stalno s Bogom. Radovati se darovima i kaznama Božijim. Vidjeti Boga, dodirnuti Boga, uživati u Bogu, živjeti, umirati i biti s Bogom. To su misli čovjeka u samoći, to su misli čovjeka pred izazovima i to su misli čovjeka koji traži gdje je snaga da se suprotstavi takvim nerazumijevanjima, izazovima i prijetnjama. To su mistične misli života čovjeka u duhu. Kakav je živio i fra Blago i kakav bi trebao živjeti i u ovim trenucima svatko od nas. Da ga ne prestraše svjetovni strahovi, nego da ga veseli ovaj duhovni užitak u Bogu, ovo neistraženo područje, beskrajno veliko, beskrajno bogato i puno velikih obećanja i radosti. Amen. Pomolimo se nebeskom Ocu da nam ovim iskušenjima izolacije i neizvjesnosti da snagu vjere u uskrsnuće, kako bismo i danas mogli svjedočiti njegovu prisutnost među nama. Za crkvu, da po svojim članovima i u ovom mraku u kojem svijet hodi, bude svjetlo i putokaz, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da nas i cijeli svijet sačuvaš od ove opasne zaraze, jer smo tvoj narod koji griješi, ali i žudi za tobom, molimo te. Gospodine, usliši nas. Neka duh solidarnosti sa Zagrebačkom nadbiskupijom, s ljudima u Zagrebu i okolici, kojima je potres oštetio domove i crkve, ne uzdrma dušu i osjećaje, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za one koji su oboljeli od ove zaraze, da strpljivošću i predanjem pobjede bolest i vrate se prijašnjim dužnostima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za liječnike, medicinske sestre i braću i sve koji dvore bolesnike, da svoju pomoć vrše kao apostolat i tako bodre bolesne vedrinom i nadom na njihovim licima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve pokojne koji su nas napustili, posebno brojne žrtve COVID-19, da ih tvoj sin Isus pridruži uskrsnulima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine Bože, primi molitve ove tvoje zajednice koje te moli za pomoć u kušnjama koje snalaze. Osposobi nas da ne klonimo duhom ili se ne obeshrabrimo sumnjama, nego da nam daje vedro pouzdanje u Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin slavno us
Molite, braći i sestre, da moja vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primi, o Gospodu, žrtvu svojih ruku, na hvalu slavu svojeg imena i na korist nama i čitave svoje svetoj crkvi. Dovrši nama, Gospodine, svetu razmjenu vazbenih darova i naše zemaljske osjećaje pretvori u nebeske želje po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno. Da tebe, Gospodine, u svako doba osobito ovo svećanje slavimo, kad je križa tvoja naš vazbeni jelenjac. Po nje se za vječni život rađaju djece svjetla, vjernima se otvaraju rajske dveri. Jer naša je smrt iskupljena smrću njegovom, a u njegovu uskrsnuću naša život uskrsnuo. Toga sad svijet na krugu zemaljskom, klik će zanosom vazmenom radošju, a više sile si mađorske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave, govoreći bez prestanka. Sve, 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 Gospodin Bog Saba, Hozana u visini, blagoslovljen koji dolazi. U istinu sveci Gospodina izvore svake svetosti, tebe zato molimo rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novog i vječnog saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, nadvišamo, tvoje uskrsnuće. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Te, Gospodine, kruž života i kalje spasenja i zahvaljamo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere ujedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta usavrši u ljubavi zajedno sa papom našim Franjom, biskupom našim Matom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše pokojne braće i sestara koji usluše u nadu uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju privedi i svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženim Josipom njenim zaručnikom, blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Dok zajedno molimo Oče naš, zajedno se hrabrim utičemo nebeskom Ocu za pomoć i snagu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molim Gospodine, na osvi zala, daj milostivo mir ove naše dane, da pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni svi nereda, čekajući blažnu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista.
jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijek i vjekova. Mir Gospodnji bio vas da s vama. I s duhom Tvojim. Poželimo mir jedni drugima. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Boži, onoga ako oduzima grijehe svijeta, blago nama, ja sam pozvan na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dosvijan da niđeš pod krov moj, nego sam reci riječ i ozdravit će duša moja. Proslavljenom grobu k tome pjesmu slave zapjevajte. Jaganjac je otkupio ovce svoje krvi grešne s Bogom pomirio, nevin Isus moćnom snagom. Smrt i život sukobljeni, rvahu se na Megdanu. Voć života usmrćeni, da kraljuje živ u stanu. Krista živa sam vidjela, gdje uskrsnut slavom sjaje, dva svjedoka, dva anđela, platno u brus povezaje. Ah, uskrsnu ne mre veče, blagi Isus, rajska dika, zalog vječne moje sreće, moja nada svekolika. Amen, aleluja. Pomolimo se. Čuvaj, Gospodine, svoje krštenike trajnom dobrotom, mukom i smrću Tvoga Sina smo otkupljeni, daj da se radovimo njegovu uskrsnu muću po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Nakon svete mise nastavit ćemo sa kratkim klanjanjem pred presvetim u molitvi ovim trenucima iskušenja, da zajedničkom molitvom steknemo pouzdanje, snagu i vedrinu u svim ovim iskušenjima. Gospodin s vama. I s duhom tvojim.
blagoslovi vas se mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Svet, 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 svet i presvet, Isusu Otarskomu, sakramentu sveto. Draga braći i sestre, ovdje pred prisutnim gospodinom sve vas pozivamo da budemo skupa u ovoj crkvi, u ovoj kući Božjoj. Ali svaki stan je u stvari crkva. Riječ crkva dolazi od riječi kuća, od grčke riječi kirjake, oikija, Božja kuća. Želi bismo da vaši stanovi budu Božje kuće. Da ovaj blagoslov dopre do vaših stanova, do vas, kad ne možete vi fizički biti ovdje, ali na neki način svaki naš stan može biti crkva, zamjenska. Onda će nam, kad to dođe vrijeme, biti mili stanovi, ovi gospodi, veliki stanovi okupljanja, radost zajedništva, gdje kršćani prepoznaju kako su jaki kad zajedno mole, kad zajedno nadaju i to im daje snagu za onu duboku radost i vjeru Boga. U najtežim iskušenjima koje
mogu dovesti obrate u životima na ljudi. Vidjet ćemo dva svjedočanstva tokom ovog klanjanja. Jedno je svetog Franje, koji je susreo gubavce, a guba je bila u srednjem vijeku jedna od najtežih bolesti. I gubavci su bili najteža kazna ovog svijeta i od njih se bježalo, ali vidjet ćemo kako je sveti Franjo čudesno pristupio gubavcu i nije se zarazio, da pa će postao drugi čovjek. Drugo jedno lijepo svjedočanstvo ćemo čuti od velike svetice za druge Marije Krucifikse di Roza, osivačice Ančela, kojih imamo ovdje u Dubrovniku, koja se istakla u dvorenju kod raznih zaraznih bolesti i u ratnim prilikama, čineći beskrajno dobra djela prema bolesnicima. Evo, neka nas i ta svjedočanstva kršćanske starine neki način danas ojačaju i da među nama se nađu takvi ljudi koji će hrabro, nesebično i samoprijegodno pomagati drugima. Počelimo sada svjedočanstvo svetog Franje i gubavca. Sveti Franjo i gubavac. O vremenu prije obraćenja Franjo piše u oporuci: dok bijah u grijesima, bilo mi je odveć odurno gledati gubavce. Kad se jednoga dana usrdno molio Gospodinu, primio je ovaj odgovor: Franjo, sve što si na tjelesni način volio i želio imati, moraš prezreti i zamrziti ako želiš spoznati moju volju. A kad tako počneš raditi, ono što ti je prije bilo slatko i ugodno, postat će ti nepodnošljivo i gorko. A u onome od čega si prije zazirao, nalazit ćeš veliku nasladu i neizrecivu ugodnost. Obradovan svim ovim i ohrabren u Gospodinu, kad je jahao nedaleko od Asiza, sreo je jednoga gubavca. A jer je od gubavca mnogo zazirao, prisilio je samoga sebe, sjahao s konja, dao mu denar i poljubio ruku. Primivši od gubavca poljubac mira, ponovo je uzjahao konja i nastavio put. Od tada je počeo sve više prezirati samoga sebe, dok nije uz pomoć Božje milosti prispio do potpune pobjede nad samim sobom. Nakon nekoliko dana uzeo je mnogo novaca i otišao u sklonište gubavaca. Sve ih je zajedno sabrao i svakom je pojedinom udijelio milostinju i poljubio ruku. Odlazeći odande, osjetio je kako se ono što mu prije bijaše odvratno, to jest vidjeti gubavce i dotaknuti ih, preobratilo u nasladu. Pogled na gubavce, kao što je rekao, toliko mu bijaše odvratan da nije htio ne samo vidjeti ih, nego se nije htio ni približiti njihovim boravištima. Ako bi se kada slučajno desilo da je prolazio pokraj njihovih kuća ili bi ih samo vidio, svaki put bi odvraćao lice i rukama bi zatiskivao nos. Potaknut milošću, milostinju bi im davao po kojem posredniku. No snagom Božje milosti postao je gubavcima blizak i prijatelj, te je, kao što sam svjedoči u svojoj oporuci, među njima boravio i ponizno ih posluživao. Sveti Bonaventura kaže da je gubavac bio Krist, koji se vratio ispuniti Izajino proročanstvo. Prezren bješe, odbačen od ljudi, čovjek boli, vičan patnjama, od kog svatko lice otklanja,
prezren bješe, odvrgnut. A on je naše bolesti ponio, naše je boli nase uzeo, dok smo mi držali da ga Bog bije i ponižava. Radujte se, kršćani, u Isusu sabrani. Isus raspet, pokopan, smrt savlada ovaj dan. Aleluja! Sa nekadašnjim gubavcima, okuženima, bolesnima od drugih, od kuge i drugih bolesti sa ovom današnjom, jer mi smo već stigmatizirali bolesne od koronavirusa, svjedočanstva govore da ljudi koji su oboljeli doživljavaju se kao izopćeni, obilježeni, ljudi zaobilaze u dalekom luku kao da su, ono što se kaže, okuženi, a ljudi su ozdravili i više nisu nosioci klica, ali takvi smo mi ljudi. Kakav naš odnos prema bolestima uopće, evo i to je na pitanju naša i ljudska i kršćanska obveza. Čujmo iz primjera svetice za druge Marije Krucifikse, koja je izdala 10 naputa ili zapovijedi odnosa prema bolesnicima. 10 zapovijedi ljubavi sestre Marije Krucifikse di Rosa. Prva. Bolesnik kaže: ja sam tvoj gospodar, nemaj drugog Boga osim Krista koji je prisutan u svetohraništu i koji trpi u meni. Druga. Ne spominji uzaludno ljubav. Nemoj teološki raspravljati o siromasima, nego ih ljubi svim srcem, svom pameću i svom maštom. Treća. Spomeni se da svetkuješ blagdane i svakidašnjicu onom ljubavlju koja ne pozna veću radost od davanja života za druge. Četvrta. Poštuj bolesnike kao svoje roditelje, jer njihova patnja nadopunjuje Kristovu muku i rađa za te život vječni. Peta. Ne ubijaj nikad nadu bratu patniku svojom žurbom, nestrpljivošću, neljubaznošću, profesionalnom nespremnošću. Šesta. Ne čini čina neljubavi. Čista ljubav je zlato od 24 karata i ne dopušta rastresenosti ni od jedne sekunde. Sedma. Ne kradi besplatnost. Ljubi uvijek uz gubitak,
ljubav nikad ne može biti trgovačka. Osma. Svaka riječ rečena samo ustima je neistinita. U bolnici se govori rukama, nogama, koljenima i uvijek spremnim smješkom, pa i onda kad je tvoja duša ranjena. Deveta. Žarko želi ozdravljenje drugih. Govori ne samo o raspetom Kristu, nego i o uskrslom. Deseta. Ne skanjuj se nikad ukrasti bol drugima. Ako se ne možeš zamijeniti s nevoljnikom, kao što je učinio sveti Vinko s Galijotom, podijeli u duši patnju njegova tijela, kao Marija na Kalvariji. I kad sve to učiniš i ne budeš mogao stajati na nogama od umornosti, nego u srcu budeš osjećao smrtnu tjeskobu, daruj smiješak svima i zahvali Bogu od kojeg dolazi svaki savršeni dar i svaka savršena milost. Nakon ovih divnih uputa u odnosu prema bolestima, sada ćemo izmoliti samo jednu desetcu svete krunice da se podsjetimo na Isusovu bol na Kalvariji. Molit ćemo prvo žalosno tajstvo u kome razmišljamo kako se Isus znojio krvavim znojom u vrtu Getsemaniji. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Završavamo ovo klanjanje molitvom za pomoć Blaženoj Djevici Mariji, koja je zdravlje bolesnima. Hvala ti, Gospodine, za majku svoga sina, koju si dao za zaštitnicu, jer bolestima koje je zazivaju, njezna zaštita je znak ozdravljenja i velike nade. U ovom času iskušenja svrni svoj pogled na naše molitve i Marijin moćni zagovor da nam udjeli. To te molimo, posebno zaštiti sve oboljele i sve medicinsko osoblje koje im služi po Kristu, Gospodinu našemu. Divnoj dakle tajni ovoj, klanjajmo se smjerno mi. Stari zakon žrtvi novo, nek se sada ukloni. Vjera duši čovjekom, nek svo znanje dopuni. Bogu Otcu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnom, slavimo i veličinu, častimo i dušom svom. Kruh s neba dao si njima, koji svaku slast u sebi ima. Pomolimo se Bože, koji da se divno sakramento ostvaju u spomenke svoje, podaj nam, molimo, tako časti sveta i tajstva tijela i krvi tvoje, da vas da u sebi osjećam plod otkupljenja tvojega, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen.
Blagoslovljen prvi porod, blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti utješitelj. Blagoslovljena velika Bogorodica presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svetima. Kraljice neba, raduj se. Kraljice neba, raduj se. Aleluja, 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 aleluja. Jer kog si dostojna bila nosi. Jer kog si dostojna bila nosi. Aleluja, aleluja, aleluja. Oh.